vas je pogledala film Pirat iz Kariba. I dok su neki možda primijetili Johnny Deppa ili Keira Knightley, meni je zapala za oko jedna druga stvar. A to je da imaju brod po imenu Leteći Holandez koji plovi ispod morske površine. Nije mi bilo jasno zašto bi to tako napravili, pa sam saznala da su preuzeli stvarnu legendu o brodu duhova koji leti, to jest plovi, iznad morske površine u vodama pokraj rta Dobre nade u Južnoj Africi. Mornari su smatrali da taj brod donosi smrt i nesreću svakome koga vidi. I dok smo mi možda danas tako nešto odbacili kao najobičnije praznovjerje, prije nekoliko stoljeća su ljudi puno ozbiljnije shvaćali takve stvari i došlo do toga da su neki mornari čak počeli odbijati plovidbu. Tadašnji znanstvenici su odlučili riješiti problem, pa su se i sami zaputili na plovidbu da istraže šta se tu događa. I nakon nekoliko dana plovidbe, šta su oni primijetili? Negdje iznad horizonta mutne obrise broda koje kao da lebdi. Začuđeni su sjeli, porazmislili, pogledali kakve su bile vremenske prilike u tom trenutku, uključili malo fizike u cijelu priču i našli su objašnjenje. Zamislimo da je ovo Zemlja. Sunčeve zrake koje dolaze na Zemlju, mi očekujemo da će one proći ravno, jer učili smo da sunčeve zrake idu ravno. Međutim, u atmosferi to nije uvijek tako. Tamo u području kod rta Dobre nade ocean je veoma hladan i on hladi zrak koji se nalazi odmah iznad njega. Ali kako se penjemo u visinu, zrak postaje topliji, kako postaje topliji, postaje i rjeđi. Znači dole je hladni i gusti zrak, prema gore sve topliji i sve rjeđi. Sunčeva zraka koja dolazi, prolazi prvo kroz rijetki zrak, pa prema sve gušćem i gušćem. I ona više ne prolazi ravno, nego se počinje savijati prema površini Zemlje. Ako zamislimo da mi stojimo ovdje, ovaj brod bi nam bio ispod horizonta. Međutim, zraka će proći pokraj broda i doći do nas. Novi problem nastaje što naše oko ne može vidjeti to zakrivljenje, nego doživljava kao da je ta zraka bila ravna. I onda ono što mi vidimo je projekcija broda iznad horizonta. Ta pojava naziva se Fata Morgana. Može se primijetiti i na drugim područjima u svijetu, tako da je možete i vi vidjeti ako su prave vremenske prilike. Ali zapamtite, ne smijete vjerovati svemu što vidite. Hvala.